2014 godini je... Prva ekipa Privočkog kluba Ju. Onda su redom. Tano Šir, Amina Kajtas, Žana Manica, Paula Garbi, Vizem Slavilović, Ana Lučić, Pravin Rosanić. I trener, bravissimo, bravo! Nismo veli ko dijeli. Dolazi nam gospodin Mato Franković, predsjednik gradskog vijeća, koji će uručiti ovu nagradu. Sve po redu iz ljubih, molim. Evo mene ovdje samo trenutak i ja ću se ubaziti, ja ću pitat trenera kakva je bila godina, jeste li sretni i zadovoljni? Ne. Bio mi zadovoljno da ste pobjedili. Pa ću na ovom godinu je toliko što ja vas pobjedili. To je pravi trener, nikad nije zadovoljno. Evo imate jednu sjajnu ekipu, inače tu u Dubrovniku ste sigurno našli puno novih mladih nada. Imam sajnu ekipu, djevojke su vjedne, a i plivače i plivačice ostali u klubu su samo za pohvaliti. Ja vam želim puno uspjeh da radim s njima i ove godine, da se opet nađemo na ovoj istoj pozornici. Mato, želiš im nešto poručiti? Evo, puno sreće u daljem radu i puno uspjeha i ovakvih i dalje uspješnih sportskih dostignuća. Hvala lijepa i još jednom velike čestitke. Ovo je velika nagrada. Ma, to je staj ti samo do borice, da ti molim. Dar je oprosti. Opraštam, sve oprosti. Hvala lijepa, hvala djevojke. Još jedan veliki pozdrav za žensku ekipu Privočkog kluba.